Poruka neka za oporbu koja će prosvjedovati u subotu? Pa nemam ja njima šta poručivati. Ovdje će doći oni koji misle da Peđa Grbin, Benčić, Orešković, Beljak recimo, Čačić, Pejović, da su oni ti koji mogu učiniti Hrvatsku boljom državom, sigurnijom državom, demokratskijom državom, gospodarski boljom državom nego što je sada. Ja vam u to ne vjerujem, a siguran sam i da velika većina građana u to ne vjeruje. Ali oni koji misle da su im oni rješenje, ti će sigurno doći i podržati ih. Imam još pitanje. Hoće li biti svi zadovoljni sa koeficijentima ovoga? Sinoć se u Barcelonu pregovarao dugo oko toga. Hoće neki dobiti više, drugi manje, pa će doći do socijalnog nemira? Pa mislim da nema razloga, odnosno uvjeren sam da nema razloga za socijalne nemire, jer objektivno gospodarski pokazatelji koje Hrvatska ima su značajno bolji od velike većine zemalja članica Europske unije, a po ovom prijedlogu svima plaće idu gore. I to značajno idu. Nikad nije bilo većeg povećanja plaća jednokratno kao što se nudi sada od strane vlade i kao što je prijedlog vlade. Dakle, ono što je po meni, kako vidim izlaz iz te situacije, da se prihvati ovaj prijedlog vlade i ovi koeficijenti, pa u slučaju da postoje određene nepravde ili da postoje možda neki koeficijenti koje bi trebalo popraviti, da se to čini u idućim mjesecima i da se tako dođe do određenog kompromisa. Dakle, malo je neobično da plaće idu toliko značajno gore, a da mi sad imamo najave nekih velikih prosvjeda. Posebno u nekim strukama koje daleko odskaču od prosjeka kada su u pitanju plaće.